Evo, uoči 32. godišnjice osnivanja Hrvatske demokratske zajednice, vodstvo Hrvatske demokratske zajednice došlo je ovdje na grob prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana i utemeljitelja HDZ-a prije 32 godine, iskazati poštovanje prema državniku, vizionaru, čovjeku koji je doveo Hrvatsku do slobode, do samostalnosti, do neovisnosti, uz plebiscitarnu potporu hrvatskog naroda i uz hrabrost i odvažnost hrvatskih branitelja. I danas, 32 godine kasnije, Hrvatska demokratska zajednica je najsnažnija politička snaga u Republici Hrvatskoj, u Hrvatskoj u kojoj smo riješili sve temeljne nacionalne ciljeve i slobodu, i demokraciju, i zaštitu ljudskih i manjinskih prava, izgradili institucije i sada je u četvrtom desetljeću naše samostalnosti cilj gospodarstvo, demografska revitalizacija, socijalna uključenost, praćenje ključnih globalnih procesa i četvrte industrijske revolucije, ali jednako tako i zelene transformacije i digitalne transformacije. To su teme budućnosti, onoga prema čemu smo mi svi zajedno okrenuti, ali uz poštivanje naših temeljnih vrijednosti, temeljnih načela domoljublja, državotvornosti, narodnjaštva, demokršćanstva, hrvatskoga identiteta i svega onoga što okuplja hrvatski narod u hrvatskoj državi da se snažno pozicionira i u Europi i globalno. Stoga smo zahvalni i prvom predsjedniku i svim našim članicama i članovima za doprinos Republici Hrvatskoj proteklih 32 godine. Hvala lijepa. Pitanje za vaše kolege, zbog čega ne dajete izjavu dva tjedna? Stalno sam pred medijima. Hvala vam. Hvala.